Kralja Sejonga povijest pamti kao vladara koji je uveo svekorejsku abecedu. S pomoću jedinstvenog pisma želio je stvoriti temelje korejskog kulturnog identiteta. Gotovo 6 stoljeća poslije, uz famoznu 38. paralelu, postoje 2 oprečne stvarnosti. 2 društva koja se služe istim pismom, ali govore drugčijim jezikom. I s tim je i strah od onoga drugoga. Bukan kundega Namae deseo meu chokdejeogi ttemune Bukhani minjuaro gandago hessel tte Bukhan gundega joanghal ganeungseong neopseumnida. Geuseo tongilieun jeogeodo mo apuro 20년이나 30년 이내에는 현실적으로 불가능할 것이라고 봅니다. Korejski rat na jugu poluotoka odavno pripada povijesnim udžbenicima. Tijekom samo jedne generacije, nekad siromašna i opustošena zemlja izrasla je u 4. najveću azijsku ekonomiju. Glad za znanjem i inovacijama, kao i fascinantna disciplina i radne navike, postale su dio genske karte Južne Koreje. There has been a long belief among Koreans that education can change your life. If you study hard, you can change your social position. And I think this belief has encouraged a lot of Korean population to invest their time and money into education, I think. Zemlja koja je ogledni primjer dobitnika globalizacije, izvan svojih granica jaše na suvremenom korejskom kulturnom valu. Unutar njih i dalje promiče tradiciju kao temelj svakodnevnog života. Jeido, južnokorejski Wall Street. Poslovni neboderi prošlih su desetljeća nicali kao gljive poslije kiše. Ubrzana industrializacija i modernizacija zemlje nakon Korejskog rata stvorili su temelje za prosječan godišnji rast od 7% tijekom pola stoljeća. Čudo na rijeci Han, termin je kojim se opisuje korejski posljeratni gospodarski rast s izvozom kao glavnim adutom. Početci su bili teški. Svjedoči tomu i primjer prvog automobila koji se počeo proizvoditi u Južnoj Koreji 1955. Deanminguk은 1953년 전쟁을 마치고 나서 사실 기술과 자본이 없던 나라였습니다. 세계에서 가장 가난한 나라 중에 하나가 대한민국이었습니다. 그런데 이제 자동차를 만들어야 되는데 기술도 없고 자본도 없었기 때문에 미군이 버리고 간 집, 윌리스 집을 활용했습니다. 거기서 뜯어낸 엔진과 부품들을 활용했고요. 자동차의 몸체는 기름의 드럼통을 펴서 차체를 만들었습니다. 60-ih godina Južna Koreja uglavnom je ovisila o stranoj pomoći, ponajviše američkoj, što je morala platiti sudjelovanjem u Vijetnamskom ratu. Modernizacija korejskog sela uz autoritaran model vladavine te učinkovita jeftina radna snaga bili su katalizator razvoja korejske ekonomije. 한강의 기적이라고 하는 것은 저희가 박정희 정권이랑은 떼어놓을 수가 없을 것 같습니다. 저희가 60년대만 해도 아프리카보다도 낮은 1인당 1000달러 미만의 소득에서 지금 1만 불이 넘는 성장을 하게 된 것은 성장을 위해서 현재 소비를 억제하고 과감한 투자를 할 수 있는 정치적인 안정 기반이 있었기 때문에 그래서 물론 당시에는 그것이 정치적 억압의 부정적 작용이 있었지만 성장을 위해서는 지금의 소비를 억제를 하고 미래 성장을 위해서 투자를 해야 된다는 강한 신념이 있었고 이것을 국민들이 믿어줬다는 데 있습니다. Tijekom autoritarne vlasti, građani Južne Koreje nisu smjeli na ulicu od ponoći do 4 ujutro. Javna rasvjeta bila je isključena. Danas se na ulicama Seula živi punim plućima. U posljednja 2 desetljeća BDP po stanovniku gotovo je utrostručen, ali plaće nisu pratile takav rast. Oni koji su netom diplomirali mjesečno, primjerice, zarade malo manje od 25.000 dolara bruto.
porez na dohodak u Koreji se kreće od 7 do maksimalnih 40%. If you want to have security in your job, you usually go to like government jobs. But for the Jebel things, those places are for the people who wants to get high pay. It's not for security. But people actually prefer those big companies than small companies because, not because of security, but because of money. Radnici LG-a na ulici. Čeboli produbljuju socijalnu nejednakost u korejskom društvu, budući da je prosječna plaća u njima viša za 60% od plaća u malim i srednjim tvrtkama. Ti su megakonglomerati najveći poslodavac u zemlji i teško ih je reformirati. Država im je godinama pomagala subvencijama i zajmovima s niskim kamatama, po uzoru na praksu ostalih azijskih tigrova. Danas, međutim, zbog sprege s dnevnom politikom, Čeboli postaju uteg, dio golemih korupcijskih skandala i sudskih presuda koje su znale zatresti temelje društva. Samsung Electronics počeo je kao mali proizvođač crno-bijelih televizora 69. Danas je svaki drugi prodani televizor na svijetu Samsungov. Tvrtka je i najveći svjetski proizvođač poluvodiča. Godišnji prihodi najvećeg južnokorejskog Čebola, ali i najvećeg svjetskog konglomerata, čine skoro petinu nacionalnog BDP-a. Jednaki su zajedničkom prihodu Microsofta, Googla, Amazona i Facebooka. Više desetljetni monopolistički položaj na domaćem tržištu Čebolima je dao vjetar u leđa i doveo ih do današnjih globalnih visina. Od drugorazrednog proizvođača kućanskih aparata, Samsung je tako postao korporacija s gotovo pola milijuna zaposlenih. We welcome competition and it will help us to stay on our toes. It will help us to stay humble. We believe that is very important to continue the lead in the industry as we're doing right now for the long term. Južnokorejska ekonomija ima velikih strukturnih problema. Rast zaposlenosti najmanji je u posljednjih 10 godina. Bez posla je više od 10% mladih. Reforma otežava i dalje golem utjecaj Čebola na nacionalno gospodarstvo. Ne čudi stoga što oni odlučuju o tome koje će industrije biti od strateškog interesa za državu, umjesto da je obrnuto. Problem je sada현재 상황은 이미 한국 경제는 중소기업 중심의 성장 체제로 갈 수가 없는 이미 대기업 재벌 중심의 성장 체제가 이미 정착화된 상황이기 때문에 이걸 반대로 개혁하는 것은 한국 경제에서는 이제는 불가능한 사안이다라고 평가를 해야 됩니다. Do prije nekoliko godina bio je ovo grad duhova. Tvrtka koja vodi projekt nalazila se pred bankrotom. U slobodnoj ekonomskoj zoni u blizini Inčana, prvoj kojoj je temelje udarila vlada, danas živi 260.000 stanovnika, od toga 4.000 stranaca. Ondje djeluje ukupno 1.000 tvrtki, stotinjak stranih. Više od trećine površine grada budućnosti zasađeno je zelenilom. Središnji park inspiriran je njujorškim Central Parkom. Out of 0.3 million visitors coming to this Incheon Free Economic Zone, I would say 8 to 9% of them are for the benchmarking. So the country from all over the world, Kenya, Vietnam, China. When we create this green city, it's not just a word. We are creating a system to recycle the resources. And according to our calculation, after 2020, we are going to have a surplus of the energy that we created out of living waste. Visokotehnološki, ekološki grad budućnosti u kojem će živjeti visoko obrazovano stanovništvo. Njegova izgradnja završit će 2022. kada bi u njemu trebalo živjeti 650.000 stanovnika. Simbol grada najviši je korejski neboder. Kao što i ime spomenika s maskama iz 120 zemalja svijeta simbolično govori o licima globalnog sela, bit će to korejski putokaz za budućnost, parametar za druge u svakom pogledu. As you can see, we are creating a green city and a smart city
to have a better life, balanced life, and also the life that you can have life and work together in a safe city. U Južnoj Koreji ukidaju se slobodne ekonomske zone koje u tri godine od osnivanja nisu privukle dovoljno stranih investitora. I nije riječ o jednoj ili dvije. One koje su krenule uspješnim putem, svoju filozofiju razvoja zasnivaju na izvozu, naravno. 전체 GDP에서 수출이 53%를 차지할 정도로 수출에 의해서 경제 성장이 좌우가 되는 수출 주도형 성장이고요. 여기 수출 가운데서 지역별 수출은 대중국 수출이 25%, 홍콩까지 합치면은 대략 한 35% 정도의 중화권 수출의 비중이 굉장히 높은 경제라고 할 수 있습니다. Južnoj Koreji treba novi, održivi model razvoja koji će biti konkurentan i socijalno uključiv. Inače bi zemlja mogla završiti u dugoročnoj stagnaciji kao Japan, uz smanjeni rast i inflaciju. Uza sva tehnološka dostignuća, danas je glavni izazov ovdašnjeg društva kako krenuti naprijed na valu inovacija i razvoja, te potaknuti prespor rast start-upova, što će za posljedicu imati nesmetanu četvrtu industrijsku revoluciju. 한국 경제가 장기적으로 성장하기 위해서는 결국은 중국의 추격을 물리치고 일본을 따라잡는 경제를 체제를 만들어야 되는데 그런 측면에서 지금 가장 필요한 것은 기업들의 혁신과 기술 진보, 기술력 확보가 가장 큰 중요한 성장이라고 할 수 있고요. U vladinim uredima računala se automatski gas u 19 sati, u privatnim tvrtkama u 17.30, kako bi se doskočilo prekovremenom radu. Maksimalni radni tjedan smije iznositi 52 sata. Male i srednje tvrtke ne mogu međutim podnijeti izdatak povećavanja plaća. Minimalna satnica povišena je na 7,5 dolara, pa se brojne trgovine zatvaraju sat ranije nego uobičajeno. 근로시간 자체는 중요하지 않다. 근로시간이 줄어들더라도 노동생산성이 높이는 조치가 나올 것인지, 즉 효율적인 근로가 이루어질 것인지가 한국 경제에 있어서 주당 근로시간이 줄어들더라도 가장 중요한 포인트이기 때문에. The problem is that I think it becomes harder and harder for young college students to find well-paid and secured jobs. Korean public sectors and private companies have increased the number of part-time jobs, temporary jobs. So I think the quality of job market is decreasing in the country. And the young generations are discouraged because of that fact. Po mobilnosti su korejski studenti treći na svijetu, nakon Kineza i Indijaca. Roditelji ih često šalju u inozemstvo kako bi usavršili engleski i bili pošteđeni natjecateljskog i ispitima podređenog korejskog srednjoškolskog sustava. Korejski učenici, naime, dnevno uz knjigu provedu i do 15 sati. U školi, ali i poslije, na privatnim podukama. I attended a high school, which was for high achievers, so I got up at 6:30 and went to school after like eating breakfast and started studying from about 7:30 and did until 11 at night. And this was repeated every day. And in the exam period, we used to study like stay up all night. Ne bez razloga na snazi je danas odredba koja sprečava zadržavanje u školi nakon 22 sata. Obrazovanje ovdje pada na teret obitelji, budući da Koreja među razvijenim zemljama ima najveći nerazmjer između troškova obrazovanja i ulaganja države u visoko školstvo. Statistika kaže da prosječna obitelj na financiranje jednog studenta izdvaja i do 48% svojih prihoda. Some students actually use loans, but they are afraid of high interest rates, and because the unemployment rate of young students are increasing, they are afraid that they may not give back the money. So for those students who are not economically like well off, they tend to give up to go to university, especially private universities. Kako bi stvorila jednake početne pozicije za sve, vlada namjerava ukinuti dobro uhodan sustav elitnih privatnih srednjih škola u kojima se semestar plaća u prosjeku 5.500 dolara. Nijedna zemlja na svijetu nema toliki udjel privatnog financiranja u obrazovnom sustavu. Od gotovo 400 korejskih sveučilišta,
polovica je privatna. In 1960s and 1970s and 1980s, when the demand for higher education is growing, Korean government did not have enough money. So they depended on the private money. That's why we have so many private universities in Korea. 3/4 korejskih osnovnoškolaca uzima privatne sate. Zbog teških prijemnih ispita iz engleskoga primjerice, roditelji troše goleme iznose za instrukcije. Trećina novca koja se u Koreji potroši na privatno obrazovanje otpada na učenje engleskoga. 예전 저희 어머님, 아버님 그 제 세대에 비해서 그 영어 수준이라든가 어떤 외국을 나갈 수 있는 그런 기회가 많아졌기 때문에 저 나이 같은 분들이 굉장히 영어를 잘하시고요. 굉장히 많이 글로벌화가 되어 있긴 하지만 교육 수준이 많이 높아지다 보니까 그러니까 그 경쟁, 그 회사에 들어갈 수 있는 고용 경쟁도 굉장히 세지고 사실 눈이 너무 많이 높아졌기 때문에 중소기업에 들어가지 않고 대기업에 들어가려고 한다거나 하는 젊은이들 많아서 고용적으로 아직까지 많이 이제 불안한 건 사실입니다. 좋은 직장에 들어가는 게 나중에 평생의 노후까지도 보장될 수 있는 사회적으로 존중을 받을 수 있고 이게 이제 좋은 결혼, 좋은 배우자를 구할 수 있는 조건이 되기도 합니다. U Koreji se prvi posao nakon završenog fakulteta u prosjeku čeka malo manje od godinu dana. Čak i završetak dobrog fakulteta ne jamči međutim pronalazak posla. Trećina nezaposlenih u Koreji ima fakultetsku diplomu. Problem korejskog društva narašta je mladih ljudi koji nemaju partnera te ne žele brak ili djecu zbog nedostatka novca. I zbog astronomskih troškova obrazovanja, i zbog cijene nekretnina, i zbog nepovoljnih uvjeta kupnje stana, sve manje bračnih parova odlučuje se na širenje obitelji. 출산율이 1.2 정도로 세계에서 가장 낮은 수준에 속하는데 이것을 빠르게 2.0 수준으로 옮기기 상향시키기 전에는 인구 감소에 따른 어떻게 보면 생산성 저하 또 그다음에 건강보험이라든지 각종 복지 비용 부담 증가 때문에 상당한 경제적 어려움을 겪을 가능성이 있습니다. Do 2050. više od 40% korejskog stanovništva biće starije od 65. To znači smanjivanje ekonomije za 5%. Vlada stoga potiče dolazak stranih radnika, ali i veće uključivanje žena na tržište rada. U još konzervativnom i patrijarhalnom društvu u nezavidnom su položaju osobito udane žene, iako među najobrazovanijima u razvijenom svijetu. U manje od 4 desetljeća Seul je izrastao u globalnu prijestolnicu. U prenapučenom ljudskom mravinjaku i okolnim gradovima satelitima živi oko 25 milijuna stanovnika, polovica ukupnog stanovništva. Troškovi života nisu mali. Prosječne plaće 2300 američkih dolara, od toga na doprinose državi odlazi između 300 i 400 dolara. Prema statistici, zaduženost južnokorejskih kućanstava najviše je dosad. Više od polovice obitelji srednje klase mjesečno troši više nego što zarađuje, mladi osobito. 저희 부모님 세대 같은 경우에는 굉장히 희생을 많이 하고 경제 발전을 위해서 이제 많이 이제 아끼고 참고 하는 그런 게 있었지만 저희 세대 같은 경우에는 이미 잘 사는 나라에서 이제 편안하게 생활을 했기 때문에 마인드 자체가 많이 틀립니다. Hae Jung Kim studirala je biznis i administraciju u Seulu. Danas joj pomaže to što je djetinjstvo provela u Americi, živi od prevođenja. Najam stana od 85 četvornih metara u elitnom dijelu grada plaća 2100 dolara. Prije ulaska u njega morala je dati i dvogodišnji depozit od 43 tisuće dolara. Ne bi sve to mogla u jednom od najskupljih svjetskih gradova bez financijske pomoći roditelja. Mjesečno joj za život treba oko 2500 dolara. Sankom kagjogoru figuru tiriđamenin. 저희가 한 끼 식사하는 데 있어서 7,000원, 8,000원 정도가 들고요. 뭐 기름값 같은 경우에는 뭐 휘발유가 2,500원 수준, 2,600원 수준, 그리고 이제 디젤 같은 경우에는 1,700원 수준을 그 갖다 드리고 있고요. 이제 거의 다른 그 국가의 대도시와 비슷한 수준이라고 보시면 됩니다. U Seulu pivo stoji između 7 i 15 dolara, ovisno o lokaciji. Kava gotovo 4. Četvorni metar stana u prosjeku stoji 5500 dolara. Cijene stanova, ne nužno u centru, dosežu i više od pola milijuna dolara.
Samo najbogatiji u Južnoj Koreji žive u vlastitim stanovima ili kućama. Život podstanara država stimulira poreznim olakšicama. Vlasništvo nad nekretninama oporezuje. Zašto? Njihovi vlasnici nisu mobilni na tržištu rada, a to je u suprotnosti s načelima korejske ekonomije. 비싼 이유는 소득이 서울에 집중이 되어 있기 때문에 그렇습니다. 한국의 1인당 GDP가 1만 2천 불 정도 됩니다만 서울의 1인당 GDP는 3만 불 가까이 되는 것으로 알고 있습니다. 그래서 그만큼 소득 경쟁력이 있기 때문에 그만한 물가를 감당할 수 있고요. U jurnjavi za novcem koji jamči pristojan život, putem se negdje pogubila korejska duhovnost. I nju će nacija u nezaustavljivom nadiranju morati ponovno pronaći. Nakon oslobođenja od japanske okupacijske čizme 45. u hladnoratovskoj podjeli svijeta, sjever korejskog poluotoka pripao je sovjetskoj sferi utjecaja, jugoameričkoj. Do 1948. bilo je raznih pokušaja ujedinjavanja. Završilo je sjevernokorejskom invazijom na jug u lipnju 1950. Čumbije, čumbunazi motetan, hambandonun, manun tangel, čomljel tangel demida. A ču ilbu zjogman namgigo, čomljel tangel demnende, kje čangubego šmjan kuore, juan guni čamdžanel hamenso, tasi hambandue manun čirogel tasi pokuago, taronel hage demida. Kreso, jongtoga, koji amnokange irigekazi, i jongtorul pokuage, taronel hage demida. Krona, 이 전쟁에 중국이 참전을 하면서 전세가 상당히 역전이 되게 됩니다. 그래서 중국이 참전을 하면서 점점 유엔군과 이 한국군은 후퇴를 하게 됩니다. O vojnoj operaciji koja je u rujnu 1950. preokrenula tijek Korejskog rata i donijela strateški obrat u korist združenih UN-ovih snaga, govori Memorialni muzej iskrcavanja američkih snaga u Inčanu. Usprkos jakoj plimnoj struji i nepogodnoj konfiguraciji obale, General MacArthur iznenadio je sjevernokorejske trupe, presjekao ih na terenu na pola. Dva tjedna poslije, Seul je oslobođen. Ponesen triumfom, MacArthur je htio nastaviti prema sjeveru, ali američki predsjednik Truman i europski vođe bili su protiv. Združene snage Sjeverne Koreje i Kine zatim su porazile UN-ove, a južnokorejske su se povukle južno od 38. paralele. Uslijedio je kineski poraz i Peking je predložio primirje. They proposed armistice, but they never had a plan to sign it. So 2 months prolonged to 6 months, 6 months become 1 year, and 2 years, it was stalemated battle. In the same place, they fought, until Joseph Stalin died. After that, Chinese retired. Americans definitely want to finish the war. European leaders were against the war. So Chinese achieved their political goal, finally agreed to sign the armistice, Korean War ended. But on UN side, we had the advantage in Air Force alone. In terms of troop numbers, we are outnumbered by the Chinese. So guarding the 38th parallel needed more troops. The Americans said, oh, we can't afford to send more troops. Make the short defense line instead of a longer 38th parallel. That's today's DMZ. Postav Korejskog ratnog muzeja u Seulu, simulacija rata koji je trajao 3 godine, odnio više od 3 milijuna života i dalje je jedan od najkrvavijih u povijesti. U njemu je vojno ili s medicinskim timovima sudjelovala čak 21 članica Ujedinjenih naroda. Na strani Sjeverne Koreje borilo se više od 1 milijun kineskih vojnika. Rusi su sve promatrali sa strane, osiguravši režimu Pjongjangu oružje i vojnu opremu. Nisu slali svoje vojnike. Cilj Moskve bio je širenje komunizma. 처음에 시작은 남북한의 전쟁은 아니었습니다. 이제 소련과 미국의 이런 대치되는 상황에서 우리가 자연스럽게 38선이라는 군사 경계선이 그어지게 되고 그 사이에서 이념적인 대립 때문에 자연적으로 이제 이념적인 서로 이제 소련과 이제 미국이 서로 이념적으로 달랐기 때문에 그 과정에서 이제 우리나라가 어떻게 보면 피해자라고 할 수 있겠는데요.
Sredinom pregovaračkog stola u sobi u kojoj je davne 53. dogovoreno primirje, ne i konačni mir, prolazi danas najbolje čuvana svjetska granica. Šake vojnika u borbenom su položaju, karakterističnom za taekwondo, kako bi, ako zatreba, odmah mogli reagirati. Mjesto je to najbližeg susreta dviju Koreja, između dvije strane samo je 25 metara. Ovo je famozna demilitarizirana zona, u kojoj je potpisana i povijesna deklaracija iz Panmunjoma 2018. Udaljenosti na smjerokazu uz rijeku Han govore sve, matematika je jednostavna. Sjevernokorejski projektil, naoružan nuklearnom bojnom plavom, do Seula bi putovao samo 3 minute. Procjenjuje se da je prema glavnom gradu Južne Koreje upereno nekoliko tisuća komada sjevernokorejskog topničkog oružja, te pripremljeno do 5000 tona kemijskog. U slučaju rata, cjelokupna populacija metropolisa mogla bi biti izbrisana s lica zemlje za najviše 2 sata. Bukan cjangesodo hamburo gongyeohal su opdaneun geureun jeonjaega issil goeyo. Vaenyeomyeon geu gonggyeok jacheneun sangho hwakjeong pagye, sangho pagyega iruojigo Bukhan도 뭐 자멸할 수밖에 없으니까. 미국이 북한의 주요 뭐 시설들을 핵무기로 타격할 수 있는 그런 능력을 가지고 있기 때문에 만약 북한이 핵무기를 사용한다고 하면은 그것은 그 정권의 붕괴로 이어질 것입니다. Tvrdnja južnokorejskog predsjednika Moona da je potpisivanje mirovnog sporazuma samo pitanje vremena moglo bi se pokazati kao trčanje pred rudo. Konzervativni tvrdolinijaši optužuju ga da je bio preoptimističan i prenaivan kada je u pitanju sjevernokorejska denuklearizacija. Razgovori o njoj bili su inače donedavno odvojeni od onih o korejskom mirovnom sporazumu. Moonova administracija ne odustaje od velikih simboličnih gesti i politike malih koraka. Čekonesodo ku debok čengčekul dullosago yoya-e ipjangi vanjeri galle itneun samwangira. Ama ku galdengi hesodegi sipji anul gogo. Munjeneun ije ku Munjaein jeongbuga i debok jeongchekul jal pyeolcheseo siljiljeogoro biyeokhwareul sirenhago to namboog gangyedo ije anjeongjeoro baljeonsikigo to uri naebueseodo ireun ku gyeongje munjeul haegyeolhaneunde i ku Bukhan byeonsuga 긍정적으로 작용한다면 성과가 나면 반대했던 사람들도 지지할 수밖에 없다. Moonovi roditelji i sestra bili su inače među 14.000 izbjeglica pristiglih sa sjevera na jug poluotoka u prosincu 1950. O čudesnoj evakuaciji, najvećoj u povijesti koja je izvedena jednim brodom, teretnjakom američke mornarice Meredith, svjedoči postav izložbe u Nacionalnom muzeju suvremene korejske povijesti. 당초에 이 배는 승선 인원이 60명 정도, 그리고 화물을 버리고 많은 사람이 타도 약 한 1,400명 정도가 탈 수 있다라고 예측이 됐던 배지만 이 배에는 무려 14,000명이 타게 됩니다. 그래서 이 14,000명이 타면서 흥남에서 거제까지 약 3일에 걸쳐 항해를 하면서 이 14,000명 사람 중에서도 한 사람이 다치지 않고 한 사람이 죽지도 않고 오히려 이 배에서 5명이 새로운 아이가 태어났습니다. Za mnoge Korejce na jugu, ožiljci nastalih poratnih godina još nisu zarasli. Rat formalno nije završen ni nakon više od 6,5 desetljeća. Most South Koreans forgot about the war, okay? Young people. Sometimes North Korea attacked us, then they realized, we had the DMZ. Then we tend to forget about it. But North Koreans are resilient. They want to win. Taekwondo ima dvije svjetske federacije. Naravno da se u Južnoj Koreji bore po jednim pravilima, a u Sjevernoj po drugim. Krajem 2018. ovi su južnokorejski taekwondoaši otputovali u Pyongyang, u prvi takav posjet sjevernom susjedu uopće. 같은 문화권 안에서 그 민족의 어를 되찾고 한민족이라는 그런 공통점을 찾기 위해서 태권도라는 이 무술 체계를 통해서 합심하고 또 단합할 수 있는 체계를 만들 수 있지 않을까 생각합니다. Sportska diplomacija zapravo je i naznačila prekretnicu u odnosima Seula i Pyongyanga, bila katalizator njihove obnove. Dvije su Koreje, usprkos internetskoj peticiji tisuća južnokorejaca,
nastupile pod istom zastavom na zimskim olimpijskim igrama u Pjongčangu. Čak su imale i zajedničku ekipu u ženskom hokeju. Olimpiki i bjegol sanneun geosi anira dalil nonneun yeokwal haetgo geu olimpik gigan dongane miguk-gwa namguk-hane jeongbo danguk-jadeuri sangdangi oren sigan dongane geu hyeopsang-eul jineung-haeseo jeungwa gateun i biyeopyeongha proseseul manderoneutta. Svake godine u studenom na trgu ispred Seulske gradske vijećnice organizira se festival kimčija. Središte grada miriše na fermentirani kupus, najčešću glavnu namirnicu u jelu koje je proslavilo korejsku kuhinju, iako se može pripremati i s rotkvicom ili krastavcima. Kimči koji se spremi tijekom natjecanja ekipa iz cijeloga svijeta, poslije se dijeli siromašnima, samcima ili siročadi. Još jedan primjer korejskog duha društvene solidarnosti. Začinjeno jelo prepoznatljiva jakog kiselog mirisa, salata koja fermentira i sazrijeva nakon soljenja raznih vrsta povrća, proglašeno je inače jednim od najzdravijih na svijetu. Cijelom svijetu najviše koristimo najbolje jelo. Japanske cukemono, Kineske jasai, potom Turske sauerkrautu, zapadne pikl, sve to sladak ili potom sol. 식초 이런 초산 발효를 하는데 저희 나라는 젖산 발효를 합니다. 김치의 특징은 고춧가루, 마늘, 파, 생강, 젓갈. 코레스케 수 zime hladne. Kimchi je zato dio zimnice korejskih kućanstava. Nekada je svako od njih pripremalo kimchi drugčijeg okusa. Danas se sve više proizvodi tvornički, pa ga naveliko u Južnu Koreju izvoze i Kinezi naravno. Kada zasoljeni kimči sazrijeva 20 dana na određenoj temperaturi, jedna zdjela tog jela sadržavat će od 100 do 800 milijuna bakterija mliječne kiseline. Yusangyun이 우리 장 속에 들어가서 장을 그 유익균으로 남아서 장을 건강하게 해주는 그런 음식이고 항암작용하고 항균작용하고 항산화작용. 그래서 피부 노화를 방지한다고 합니다. 그래서 한국의 여성들이 그렇게 주름살이 많지 않습니다. 그리고 굉장히 그 면역력이 높아서 잘 병치레도 잘 안 합니다. 그래서 옛날에 사스 있을 때 중국은 사스 피해를 많이 봤는데 우리나라 사람들은 사스에 걸리지 않았습니다. Ona je jedna od pet južnokorejskih master šefova za kimči. Imenuje ih država. Drži predavanja, podučava profesionalne kuhare, kućanice i studente. Ponosno naglašava da u povijesnim zapisima stoji kako je prvi kimči pripremljen prije 3000 godina. Recept je prelazio s generacije na generaciju. S mljevenom crvenom paprikom priprema se posljednjih stotinjak godina. Diljem korejskog poluotoka postoji inače 400 vrsta kimčija. Kukan cok kimčiju danguku inu sarami isimnida. E. 근데 다만 남한 쪽하고 김치가 좀 다릅니다. 고춧가루가 그쪽은 추운 지역이기 때문에 고춧가루를 많이 쓰지 않고 염도가 약합니다. 그래서 짜지 않게 슴슴하게 담가서 먹는 북한 김치가 또 거기도 맛있습니다. Svaki od ovih studenata odrastao je na kimčiju. I Taekwondo brendira Južnu Koreju u globaliziranom svijetu. Još od 60. godina prošloga stoljeća. Nakon što je ušao u olimpijsku obitelj sportova, pravila taekwondoa su promijenjena i radi zaštite sportaša, ali i kako bi se olakšalo bodovanje i suđenje. Trenutačno je jedan od sportova čija popularnost najbrže raste. Of course that, you know, the football is the major sport in many countries, but some countries like Iraq and some other countries in Middle East, taekwondo is number one at the sports. In the sports
population-wise. And especially last Rio Olympic Games in 2016, many African countries really, they performed wonderfully, and 5 medals it went out to African continent. Iako je danas u Južnoj Koreji najpopularniji borilački sport jiu-jitsu, svaki korejski učenik i dječaci i djevojčice nakon škole trenira taekwondo. Obavezan je i u vojsci, koju moraju služiti svi muškarci, žene po izboru. We are talking about the philosophy to self-discipline and also respect elderly people and loyal to their own nations. I think this kind of the philosophy really many countries love to introduce taekwondo. So quite number of countries they are taking taekwondo as a compulsory subject in their elementary school. Do you know how many taekwondo populations whole world? It's nearly 100 million. Ime taekwondo pojavilo se tek 1955. kada je pod tim nazivom integrirano više vrsta borilačkih vještina. Otac se razvijao dvostruko i kao borilački i kao olimpijski sport. U Južnoj Koreji izrastao je u dio kulturnog nasljeđa. Taekwondo는 아까도 말씀드렸지만 고대사적인 의미에서 볼 때는 그 역사적인 추이의 흐름에 필요한 충요 사상이라든지 우리나라가 가지고 있는 정체성의 의미들을 가지고 있습니다. 태권도를 보시면 아시다시피 태권도는 흰 옷에 검은 띠를 메고 있습니다. 그 의미는 우리 민족의 정체성 중에서도 단일 민족이라는 의미를 강하게 상징하고 있는 것이고 그 단일 민족을 통해서 현재 태권도를 비춰볼 수가 있습니다. 이 Južna Koreja, poput Kine i Japana, baštini konfucijanizam. A on podrazumijeva poštovanje starijih. Gotovo trećina novca za zdravstveno osiguranje u Južnoj Koreji troši se na starije građane. Još od kraja 80-ih godina prošloga stoljeća država i njima, kao i svim drugima, omogućava izbor. Mogu se koristiti uslugama konvencionalne medicine ili onima tradicionalne korejske, stare više od 4000 godina. Korejska tradicionalna medicina koja pacijentima pristupa holistički, veću važnost pridaje prevenciji bolesti, za razliku od zapadnjačke koja se fokusira na uklanjanje vanjskih čimbenika, bakterija uz pomoć antibiotika primjerice. Hanguk hanjage jokstaren, čomenom Čungkukeso, čekiradenji, ugadere jojnjage padaso, balčan hake denende, Hanguk hanjage balčan dege dengonen, Joseon-side Hojun-e Dongibogap-iran čeke nawaso, 전통 한의학적인 것들을 집대성하게 됐습니다. 그걸 바탕으로 한국의 한약의 특징으로 발전하게 된 것은 음양 오행을 바탕으로 한 사암침법과 체질의학이 발달하게 되는데요. Više od 70% Korejaca barem jednom u životu iskusilo je tradicionalnu medicinu, većina njih zbog bolova u leđima. Osim liječenja moksibustijom, to jest vakumskom terapijom s grijenim čašicama ili herbalnom medicinom, južnokorejsko zdravstveno osiguranje pokriva i troškove kozmetičke akupunkture lica. Oružje je to u borbi protiv starenja, u društvu koje od malih nogu odgaja djecu da enormno troše na kozmetiku i ulažu u svoj izgled. Zapadnjačka medicina u Koreju je inače uvedena na mala vrata u 19. stoljeću. Razlike u odnosu na tradicionalnu korejsku danas se ubrzano smanjuju. Sazrijeva ideja da mogu učiti jedni od drugih. 한국에서는 의료가 서양의학과 한의학이 이원화된 시스템을 이루고 있는데요. 의사와 한의사 면허가 독립되어 있고 의사와 한의사 모두가 의료인으로서 동등하게 지위를 부여받고 있습니다. To znači da su i liječničke diplome zasebne i jednako vrijedne. Do njih se dolazi na odvojenim sveučilištima. Po tome je Južna Koreja jedinstvena u svijetu. Vlasti su pritom odlučile da do 2030. neće biti zajedničkih liječničkih certifikata. Talčide je na jojangkigwan biulo bomeon, hanjewon들이 한 20% 정도가 되어 있습니다. 그렇지만 한약의 특성상 대부분의 일반 한의원이 대부분 많고요. 병원이라든지 종합병원 시스템은 그렇게 많지는 않습니다. 그러다 보니까 전체 그 의료 요양 비용 면에서는 사회에서 한 5% 정도 차지하는 비율이 되고 있고요.
Kako je Koreja živjela u vremenu dinastije Joseon, turisti se mogu osvjedočiti u Korejskom narodnom muzeju. Replika tadašnjeg sela svojevrsni je vremeplov. U kompleks muzeja, izgrađen prema pravilima Feng Shui-a, smješteno je 260 tradicionalnih korejskih kuća iz svih dijelova zemlje. U ovoj su snimane scene jedna od najpopularnijih azijskih drama. Korejci dolaze kako bi ovdje svjedočili tragovima televizijskog glamura. Prvi je ovo tematski park u Južnoj Koreji na otvorenom. Ideja je približiti korejsku povijest i kulturu i Korejcima i strancima. Aka 보셨던 농악 놀이 공연은 조선 시대뿐만 아니라 그 이전 시대 때부터 쭉 내려져온 저희 전통 놀이 문화라고 생각하시면 되는데요. 한 해 농사를 잘 해주십사 기원하는 그런 풍악 놀이라고 생각하시면 됩니다. 대 세울 promišljena mješavina tradicije i modernoga dokazuje i Lotte World. Najveći natkriveni tematski zabavni park na svijetu, otvoren cijele godine. Bajkovit turistički magnet poput priče iz nekog drugog svijeta. Domaćini ga reklamiraju kao mjesto gdje odrasli ponovno postaju djeca. 관광객은 총 입장객은 700만 명입니다. 그중에서 10%인 한 70만 명 정도가 저희 외국인으로 지금 입장을 하고 계시고요. 그 외국인들에게도 이 신라 테마파크가 굉장히 좀 매력적인 공간이기 때문에 세계적으로 신라 테마파크가 많지는 않기 때문에 많은 외국인 관광객들이 여기를 꼭 필수 관광 코스로 꼽고 있습니다. Globalizacija je Južnoj Koreji donijela i veliku društvenu nejednakost. Pola je starog stanovništva siromašno. U toj kategoriji ova zemlja drži neslavni rekord u industrializiranom svijetu. Mirovinski sustav uspostavljen je tek 88. Samo trećina umirovljenika ima mirovinu. Uglavnom su vlasnici nekretnine, nemaju i redovit novčani prihod. Oni koji imaju djecu mogu se prijaviti za socijalnu pomoć samo ako dokažu da djeca ne mogu ili ne žele skrbiti o njima. Takve djece, međutim, čak 60%. One iste u čije su školovanje roditelji itekako ulagali. 가난한 사람과 이제 좀 잘 산 사람들이 빈부 격차가 많이 커지고 있는 건 사실이고요. 이제 이미 잘 살았던 사람은 점점 잘 살 수밖에 없는 사회 구조가 되고 있고 못 사는 사람들은 거기서 늪을 벗어나지 못하고 점점 이제 그 가난의 그 늪으로 빠지는 경우가 있긴 한데요. 이제 한강의 기적이라고 해서 이제 한국이 많이 발전을 하긴 했지만 사실 그 빈부 격차를 줄이는 거는 좀 정부가 많이 신경 써서 해야 될 부분인 것 같긴 합니다. U zemlji s gotovo 4 milijuna studenata gladnih znanja i životnih prilika, ljudski kapital jamac je opstanka. Shvatila je to i država i pojedinci. Zato su Korejci jedna od najobrazovanijih svjetskih nacija. Koreans have long believed that the most significant and the single resource for their country is human powers, the educated persons. Because we have few natural resources available in our country, in this peninsula, right? And Korea has a lot of population, more than about 50 million persons in Korea. It's one of the most highly packed country in the world. Gustoća naseljenosti u Seulu gotovo je dvostruko veća nego u Njujorku, primjerice. Ne iznenađuje stoga što najprometnijim svjetskim metrom, koji vozi najdužom mrežom na svijetu, dnevno putuje 8 milijuna ljudi. I oni se koriste najbržim svjetskim internetom. Biti dio globalnog sela i komunikacijski, korejski je to imperativ, jer on jamči ekonomski rast. Zato je cijeli Seul velika Wi-Fi zona. Gotovo svako južnokorejsko kućanstvo ima brzi internet. I tu je riječ o svjetskom rekordu, kao i u slučaju raširenosti pametnih telefona. Superlativi su to koji brendiraju suvremenu Južnu Koreju.
we have long history. They're saying 5,000 years history. But in the world, what do they know about Korea? I think the first impact was the Korean War, 1950. Afterwards, I would say 88 Seoul Olympic Games. And then 2002, Korea-Japan World Cup. But Taekwondo, when we started introduced to the world in early 60s, they know Taekwondo equal Korea. Much, much before K-pop or K-culture. K-pop je iskoristio snagu jednog od južnokorejskih fenomena, golemu kozmetičku industriju. Osma je u svijetu, u njoj se godišnje obrne desetak milijardi dolara. U utrci za najbolje plaćena radna mjesta ne biraju se sredstva, pa je tako u posljednjem desetljeću prodaja i muške kozmetike porasla za 90%. Dječaci se počinju šminkati rano, upravo pod utjecajem K-popa. Želja mladih za uspjehom ima i svoju tamnu stranu. Istraživanja pokazuju da su korejski srednjoškolci najnesretniji na svijetu. Pritisak je velik, briga zbog karijere i upisa na najbolji fakultet glavni su razlog samoubojstava mladih između 13 i 19 godina. Many students stay up all night to study or they invest most of their time in studying to professional exams. So I don't really have friends sometimes to play with. And these kind of things prevent us from making more intimate relationships, and this can be related to a better society sometimes. Kada je azijska financijska kriza 90. godina prošlog stoljeća pogodila zemlju, tisuće Južnokorejaca poklanjale su zlatninu kako bi pomogle vlastima da uz zaduživanje kod MMF-a društvo prevlada krizu. Dokaz postojanja razvijenog osjećaja za nacionalno jedinstvo, kada stvarno zagusti, i spremnosti na žrtvu za opće dobro. All the people want, whatever the cost, we want to unify it for our posterity. But young people tend to think that they live their own life, leave us alone. Okay? Well, they were not ready to pay the price of unification. Okay? In short, young people today want the status quo. 독일식 이런 통일이 아니고 점진적인 그런 통일 과정으로 간다면 상당한 비용은 들겠지만 감내할 수 있을 거다. 최근 한국경제개발원에서 조사한 그 통일 비용에 대해서 나온 걸 보면은 향후 30년 동안 매년 340조 원, 우리 한국 GDP의 약 20% 정도, 정부 예산의 80% 정도가 급격한 통일이 이루어진다면은 재원이 소요된다라는 보고가 나오고 있습니다. Pritom sjevernokorejski BDP po stanovniku iznosi 20% onoga s juga poluotoka. Zato je potrebna obnova sjevernokorejskog gospodarstva uz kombiniranje južnokorejskog kapitala i sjevernokorejske jeftine radne snage. 중국 모델이 일국양제 모델일 수 있는데 그러니까 그 중간 단계로 통일로 가는 중간 단계로 남북 연합 단계에서 그 남북 간에 서로 공존하는 단계에서 그런 그 일국 양제 모델을 어느 정도는 그 도입할 수 있겠죠. 그러니까 결국은 그 양 체제 사이의 공존 모델이라고 봐야 될 거고 향후 통일의 과정은 뭐 EU 모델 같은 방식이 되든 Za južnokorejsku ekonomiju, koja se prvo oporavila od globalne recesije u razvijenom svijetu, ne treba se dugoročno brinuti. Država trenutačno za istraživanje i razvoj izdvaja više nego li Japan ili SAD primjerice. Za obrazovanje gotovo 10% BDP-a. Pritom je magična riječ globalno mantra i političara, ne samo gospodarstvenika, ali i onih koji su zajahali suvremeni korejski kulturni val, promičući sve ono što je zapisano u kodu nacije na svim svjetskim meridijanima.